Evo ga, dobar dan. Danas je 28.2. 11.30 ujutro. Vidite ovo što je u moru. To je sve sa ribogojilišta koji je jednoga tamo preko puta. I sve će završiti u vali. Ne znam koliko se može vidjeti na snimci, ali sve je u nekoj pjeni. Evo, to je ta pjena. Još je danas to malo blaže nego inače. Zna biti puno, puno gore. Računajući da danas nedjelja, najvjerojatnije nisu danas ni mreže prali, nisu nešto radili tamo, nema ni brodova danas. Eto, to je samo običan neradni dan.